Hvalimo gospodina jer njegovo je sve. Da on nije htio, ne bi mene bilo. Da on nije stvorio ženu s kojom sam u braku, ne bi moga braka bilo. Da on nije stvorio mojih šestero djece i više od šestero pokojnih, ja ne bi bio otac toliko djece. Da on nije dao dar da mogu raditi u kazalištu, ne bi radio taj posao. Da on nije dao obraćenje i Duha Svetoga i žarku ljubav da ga tražim i da mu služim, njegovoj ljubavi prema dušama, ne bi ovog bilo. Ako on ne dadne riječ, ja vam neću imati što večeras reći. Prema tome sva hvala i slava i čast i moć pripada Bogu našemu. I tu liturgija ne griješi, nego istinu govori. Sluga sam beskorisni, vječni dužnik njegove krvi, njegovih rana, njegove muke sa mnom najprije. Jer Bog se neprestano sa mnom muči. Ne valjam kao čovjek, stalno me popravlja i usavršava. Ne valja mi žena, stalno je popravlja i usavršava. Ne valjaju mi djeca, stalno ih popravlja i usavršava. I dijeli sa mnom tu muku, da se borim za boljeg sebe, za bolje njih. Ne valja mi kazalište, stalno ga popravlja i usavršava. Jest malo bolje nego ostala kazališta i bolja atmosfera među nama, jer kažu glumci iz drugih kazališta, u što bi mi voljeli biti kod vas je nekako lijepo. Kako neće biti ljepše nego u drugim kazalištima, kad na svetoj misi posvećujem i svoj posao i zovem bogatim dušama. Dovoljan je jedan s baterijom pa da u mraku rasvijetli svima put. Dovoljan je jedan koji donese tri drva i šibice da zapali oganj pa da se svi malo ogrijemo. Dovoljan je u svakoj obitelji jedan Božji prijatelj pa da ta obitelj ne propadne. Dovoljan je u rodu jedan Bogu posvećeni čovjek, pa da se tek onda vidi kakva zla u rodu stoje, jer ne vole đavli sveta čovjeka. Na jedan put lijepi rod postaje pakleni rod gdje se počne moliti. Gdje se počne krv Kristovu zazivati da otkupi rod. Svi đavli koji su spavali na svom plijenu skaču jer je borba počela. I ujedaju onoga koji moli da prestane, jer će ostati bez duša. I taj onda nosi križ Kristov. Ubiše ga duhovi roda. Ubiše ga magije, vrtoglavica, pritisak u prsima, gušenje, zujanje u glavi, zujanje u ušima, nesvjestice. Ubi ga bludnost, drugi ga provociraju, pipkaju mu tijelo, jel ti trbuh veći ili manji, danas si se udebljao, sutra mršao, dobro ti stoji. Požude drugih napadaju na te, maštaju o tebi. Kad se samo zadovoljavaju na te misle, pa se i ti vrtiš u krevetu, ne znaš što ti je, jer njihova bludnost pada na te. Kušaju te iznutra, jer ti živiš u tijelu svoga roda i u krvi svoga roda. Pa oni koji su saveze sklopili s duhom bludnosti muče i tebe iznutra. Taj demon ima pravo po njihovom nasljeđu, po njihovoj čestici u tebi da udari na tvoju spolnost, da te pritišće, da radiš ono što neće ti duša. Pa se plačeš, pa mučiš se.
pa moliš Boga, pa osjećaš umjesto njih krivice pred Bogom, pa kaješ se umjesto njih pred Bogom, pa svoje suze umjesto njih prolijevaš i tako svojim križem otkupljuješ svoj rod, suotkupljuješ svoj rod. Poput Šimuna Cirenca nosiš rod, nosiš grijehe roda svoga u svome tijelu i u svome krvi, u svojoj krvi, u svome srcu. Nosiš i sram te pred Bogom umjesto njih. Zašto sam takav? To se njihova krv i njihovo tijelo u tebi kaje pred Bogom. Tako Bog milostivo gleda na to tijelo i na tu krv. Konačno jedan moj sin, jedna moja kćer, da iz te gomile propalih duša i buntovnika traži milost da oslobodim to mnoštvo svojih sinova i kćeri od ropstva đavlu. Muka. Samo počni moliti pa ćeš vidjeti kako muka dođe. Samo počni pošten biti pa ćeš vidjeti kako sav svijet te progoni, nema za tebe ni kore kruha, ni radnog mjesta, ničega. Sve što je Bogu neprijateljsko skače protiv tebe, jer u tebi je Krist. Jer ti umireš za volju očevu, jer ti ne možeš dopustiti da razbojnici oko tebe propadnu, nego si raspet među razbojnicima. Ti visiš na križu u molitvi pokraj svoga muža ili svoje žene koje ubijaju djecu, koji ubijaju brak, koji blate ime Božje, koji vrijeđaju, koji psuju, koji potkradaju druge, koji ratuju protiv drugih ljudi, rodova i naroda, koji boguju na zemlji, određuju tko će živjeti, tko će umrijeti. Ti to gledaš raspet na njihov križ i umireš kraj njih. Oni kradu, ti nemaš što jesti, tvoja obitelj gladuje, jer su ukrali tvoj blagoslov. A ti moliš za njih, oprosti im oče jer ne znaju što čine, jer si čovjek Boži, jer si kćer Božja. Samo se okreni prema Bogu i sva će ti vrata na svijetu biti zatvorena. I shvatit ćeš što znači riječ. Jazavci imaju duplje i lastavice gnijezda, sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio, nema gdje. Ni na bračnom druga rame ne možeš doći, ni na djecu se ne možeš osloniti, ni na prijatelje, ni na crkvu jer je sastavljena od grešnika, ni na svijet, ni danju ni noću nema mjesta za tebe gdje ćeš glavu spustiti i usnuti ko čovjek. Muka. Muka ljubavi je u tebi. Grozni su. Takvi su da ih ne možeš pogledati, pa ipak ne možeš dopustiti da propadnu. Ne možeš. Ljudsko srce je u njima. Ljudska duša je u njima. Ljudski jezik je u njima. Govori kao i ti. Lijep je osmijeh njihov, samo rijedak ili ga nikad nema. Ne možeš dopustiti da to nestane. Živiš u svijetu koji pjeva tako kao da plače, koji govori tako kao da psuje, koji radi tako da sruši čitav svijet, koji gazi ime Božje i sve što je sveto u njemu, koji gazi sebe, koji zatrpava izvor života u sebi, svoju spolnost predaje demonima, vračarima, psima, gatarima, bludnicima i bludnicama, koji ne čuva čak ni to, svoju intimu, nego svime Bogu prkosi, koji je razgolitio i pupak, pa prkosi nebu, tim lancem rađanja, proklinje cijelo rodoslovlje svoje, koji ne čuva zdravlje koje je tako lako izgubiti,
koji jede otrove, koji pije otrove, koji gura u sebe otrove, koji nadomješta sve što je Bog stvorio umjetnim. Umjesto lana i konoplje, plastika. Umjesto žita, biljaka, voćaka, povrća, umjetne tvorevine, križance. Um koji se ruga čovjeku, pa križa papriku i muhu zelenu da bude bolja paprika. Um koji ubija djecu u utrobi majke i od njih pravi kreme za uljepšavanje tih istih majke. Strašan svijet, užasan. Rodoljubi koji brane domovinu, a ubijaju ženu i djecu u svom domu. Rodoljubi koji uništavaju pola svijeta da sačuvaju domovinu, a potom prisvoje sve što domovina ima. Plač, jauk i škrgut zuba oko tebe, a ljudi se smiju i smiju i smiju i pričaju, a da ne kažu ništa. I glazba im je buka. I ako nema buke, nema glazbe iz njihovoga srca. Kad istine to pogledaš, nitko se nigdje zapravo ne smije. Nitko živ osmijeha nema. Nitko živ nije tako radostan da bi zapjevao svoju pjesmu, svoju, ne tuđu, nego u verigama ropstva hoda. Pjeva što drugi hoće, misli što drugi hoće, radi što drugi hoće, odjeva se kako drugi hoće, bludnost poslužuje, daje svoju intimu kako drugi hoće, nema ništa svoje. Liči na čovjeka, a čovjek nije. Misli da živi, a zapravo je mrtvac. Tu pravednik živi u takvom svijetu. Pravednik. Onaj koji traži svoj smisao i zove Boga da mu pomogne. Jer je težak taj put ljubavi kroz svijet koji u sebi ljubav ubija. Teško je biti muž kad žena to neće. Teško je biti žena kad muž to neće. Teško je biti roditelj kad to djeca neće. Teško je biti dijete kad te roditelji neće. Teško je biti prijatelj kad nigdje prijatelja nema. Teško je biti radnik kad ti rad nitko ne treba. I ono što učiniš dobroga kad ti izrugaju, podcijene i pokradu. Teško je biti čovjek u neljudskom svijetu. Križ. Križ. Lome se dva usmjerenja. Horizontalno, masovno, propalo i vertikalno, vječno. Savjest i stid umreženi u križ. Stidiš se što si čovjek. Stidiš se što ti je takav brak, što su ti takva djeca, što su ti takvi roditelji. I nećeš tražiti plaću od te ljubavi. Ti kad ljubiš svoj grad, nećeš bacati smeće po njemu i žalostiti ljude koji u njemu žive. Ti koji ljubiš svoje poduzeće, radit ćeš tako da i za drugoga radiš, da mu bude bolje, da nađeš osmijeh na njegovom licu. Ti koji ljubiš svoju domovinu, nećeš se u nju razočarati, nego ćeš i nad paklom za nju moliti, jer tvoj gospodin je sašao nad pakao treći dan uskrsnu od mrtvih i uzašao na nebesa. Tim putem i ti trebaš proći. Križ. Sve što pogledaš, križ. I sam si sebi breme, jer ne znaš kako se taj križ nosi. I nema ti tko reći,
O tome kako se taj križ nosi ne govore ti ništa ni otac ni majka, jer oni žele tebi bolje kao Petar Isusu. A ti si još malo dijete Božje, pa ne znaš šta ti ima mi reći, odstupi od mene, Sotono, jer ti na pameti nije Božje nego ljudsko. Zar hoćeš da propadnem kao i svi drugi, da budem propalica kao i svi drugi, da uživam na tuđi račun, da se svojim užicima pravom Bogu ruga, da izgubim blagoslov, da steknem prokletstvo i završim u paklu? Zar to hoćeš, oče i majko, kad me maziš? Strašan je križ, zaista strašan, ali je strašnije kad se bez njega propada. Oni koji Boga ljube, sve im se okreće na dobro. Sve. Svi oni sudjeluju u tajni uskrsnuća. Onog časa kad umru, stiže plaća za njih. Kao Isus. Puca grob i oni izlaze vani. Svi su ih osuđivali da glupo žive, da nema smisla njihov život, da što se prave drukčiji od ljudi. Svi. Na jedan put društvena kriza, a oni kroz nju prošli. Na jedan put rat, a njih se rat nije dotaknuo kao ni mene. Nitko mi nije ponudio ni oružje, ni uniformu, da se borim za njegov interes, a ponudio sam se Bogu. Po Gospi, rekao sam, majko, ja ne želim biti vojnik vojski zemaljskih koji ubijaju braću, nego vojnik Kristov koji svoju krv žrtvuje za braću, koji svoj život daje za braću. Ja nisam nikoga stavio pod ovaj nebeski svod da bih imao pravo reći ti tu ne smiješ biti. Dovoljno je prostrana zemlja. I ako budemo krotki ko travke, nikad dosta ljudi na njoj, nikad dosta. A vidjeli ste kako travka uz travku živi, korijen uz korijen, i nije im tijesno. Jer mudrost Božja zna kolika gustoća bude. Pa ne da da bude gušće da travka travku zaguši. Zar taj Bog nije mudar kad stvara ljudsku zajednicu? Ne. Nego odmetnuti čovjek nije mudar. Tjera bližnjega od sebe da što prije bude sam. Pravi kuću sa mnogo soba, da svaki ukućanin ima svoju da bi u njoj mogao biti sam. I zato nema razgovora, i zato nema pjesme u kući, i zato nema sporazuma u kući, jer svaka soba je zid između ljudi i svaka soba je neki drugi svijet nepomirljiv sa svijetom druge sobe. Nema ognjišta gdje se grijemo svi. Nema stola gdje se svi hranimo. Nego poput pasa u prolazu, sad svrati jedan na frižider, sad drugi, sad treći, sad peti. Nikad dosta natrpati, pojedoše sve. Dođu prijatelji, tulum naprave. Tata, mama, kad ćete otići iz kuće da tulum napravimo? A tata i mama pitaju, djeco, kad ćete doći da zajedno jedemo? Sramota je s tatom i mamom biti. Oni su staromodni. Njih Bog nije trebao poslati na svijet. Svi su bili glupi prije nas. Bog jedva čekao i čovječanstvo da prođe 1000 godina da se baš mi pojavimo, koji nosimo rukave preko prsta ko majmuni da ne radimo ništa, koji nosimo grive na sebi poput pudlica da nam se lice ne vidi, koji lajemo kad govorimo, koji psujemo jer drugo nemamo što reći, koji sebe ubijamo jer to je domet naše misli,
koji ubijamo drugi spol bez kojeg nismo mogli ni nastati. Obeščašćujemo, rugamo se. Mi smo čopor, to je ljepše nego zajednica, govore ti demoni, što proždiru djecu po konceptu velikoga svijeta. A onda od 12. do 16. velik broj ih ritualno pravi samoubojstvo. Da bi Sotona mogao reći, eto ti Bože tvoje ljubavi, tvoga križa, tvoje mudrosti, ti tvoji miljenici sami sebe ubijaju pred licem tvojim. Praktični sotonizam i kad nisi član sotonskoga društva. Muka. Muka. Nitko se više sa svojom djecom ne muči nego Bog. Nitko. I kad postaneš pravednik, ne mogu te podnijeti. Ne mogu te podnijeti tvoji ukućani. I misliš, zašto Bože tako? Zašto je tako? Što više molim, što se više krotim, što se više odričem svojih užitaka kada budem tvoj, to mi je sve gore na svijetu. Onda mi Gospodin kaže, to što je tebi tvoja žena, to je meni crkva. To što su tebi tvoja djeca, to je meni čovječanstvo. Dao sam ti da okusiš moju ljubav i pozvao te da ljubiš kao ja, da opraštaš, da krv prolijevaš za te nesavršene ljude, da ih u ranama svojim strpljivo čekaš i oživljavaš, da čekaš dan kad će završiti sa svinjama i udariti se po glavi. U kući oca moga je svega bilo, u srcu ovog čovjeka je svega bilo, a ja ovdje sa svinjama završim. Čekaš da se vrati rasipni sin, rasipna kćer, rasipna žena, rasipni muž. Čekaš. Jer Bogu pripada strpljenje, jer tko nema ljubavi nije strpljiv ni u čemu. I što si sličniji Bogu, to ti je kraj u kojem živiš sličniji paklu. Jer ovo nije raj, ovo je dolina suza i predvorje pakla. Nitko toliko ne pati kao Bog, jer nitko toliko neposlušne djece nema kao On. I cijela ova knjiga to je knjiga muke Gospodnje, muke. Od prve do zadnje stranice Biblije Bog se muči sa svojim čovječanstvom. Pa i kad izabrani narod nađe, izabrani, muči se s njime, do smrti se muči, do smrti. Zaboravio je dobročinstva njegova, zaboravio je čudesa u Kamovoj zemlji, hoće bogovati, umjesto Boga hoće vladati svijetom. Hoće se domogaći svih bogatstava svijeta i po cijenu siromaštva i smrti drugih. Naopako shvaća izabranje. Čak i taj izabrani narod, kad ovo kažem, ne mislim samo na Židove, nego i na Novi Izrael, na crkvu, svi mi crtamo neke granice što je naše, što je njihovo.
Svi mi u svom srcu krv prolijevamo nekom drugom i nije nas briga kako je drugima kad meni krene i gdje ja mogu imati prosperitet. Guramo se na prostranoj zemlji, a mjesta ima za sve. Tražimo da drugi rade za nas, a mi ne radimo ništa. Borimo se za prava, a na dužnost ne mislimo, a što imamo, a da nismo dobili i kakva nam je to prava Bog podijelio. Ima li igdje ovdje riječ zapisana da čovjek ima neko pravo? Što si stvorio da bi na to imao pravo? Bubrege, srce, spol, ruke, noge, nokte, dlake, ma ni na dlaku nemaš pravo. Nikakvo pravo. Ali onaj koji ti daje misao o pravu, on proizvodi sve sukobe, jer gdje god se prava potegnu, tu se rat otvara. I tu sve ljudsko propada i samo vidiš, množi se nečovječanstvo, rastu neljudi. I netko drugi krv prolijeva, netko drugi plače, netko drugi proklinje i Boga i čovječanstvo zbog ljudskih prava. Samo Duh Gospodnji na ovaj način čovjeku može otvoriti oči, nitko drugi. Svi drugi duhovi hvale svijet koji ubija Boga i upropaštava čovječanstvo. A Bog je ovaj križ podijelio svakoj duši da se posveti njegovom ljubavlju, da bar mrvu strpljenja s takvim ljudima ima, pa da zasluži ulazak u kraljevstvo vječne ljubavi. Jer gdje ćeš bez ljubavi, bez ulaznice u kraljevstvo ljubavi? Kog si ljubio, kom si oprostio, s kim si strpljiv bio? I je li to strpljenje ako si ga na petom koraku života u petoj godini braka odbacio? Ljubav je vjerodostojna tek kad se umre za ljubljenoga. Nema veće ljubavi od ove doli dati život svoj za prijatelje. Govori Gospodin koji je učitelj naš i koji je Bog u ljudskoj naravi i koji je čovjek u Božjoj naravi. Ne možeš pobjeći iz ovoga svijeta. Ne možeš pobjeći iz svoje kože. Ne možeš pobjeći iz svoga roda. Ne možeš pobjeći iz svoga spolnog određenja, poziva i dara. Ne možeš iskorijeniti svoju rodnost i plodnost. Duh Boži mi otkriva razliku. Muškarci imaju plodnost, žene rodnost. Koja fina razlika u riječi, jer Duh Gospodnji sluša riječi, njemu riječ nešto znači. Ne možeš pobjeći od sebe. Bog te je htio da budeš čovjek. Moraš to biti. Uvijek ćeš biti čovjek, jer drugo ne možeš. A ako hoćeš biti ne čovjek, samo ti se jedno može dogoditi, da ostaneš bez Boga, koji ti daje sve. On postojanje ne ukida. I onda imaš vječno prokletstvo. Kao Juda koji je prodao Boga za nekakvu svoju procjenu. I bogovao čak i kad je bez svega ostao. Čak je i tada htio biti sudac čovjeku u samom sebi, pa je sebe objesio. Objesiti se znači imati Judino prokletstvo. Biti izdajnik Boga, prodati Boga.
nevjeran Bogu. Nema ti mjesta na svijetu, seliti se iz generacije u generaciju, u drugi kraj, u drugi grad, u drugo mjesto, znači imati Kainovo prokletstvo, jer on je vječni lutalac na zemlji. Znači ne imati Božjeg blagoslova. Jer pokorna Božja travka ne seli se nigdje. Gdje je zasađena, tu živi, tu uvene, i čim kaplja milosti Božje dođe, opet oživi i opet procvjeta cvijet u njezinoj livadi. To je naš život. I tu je naš život. Nema ga drugdje, nego u križu. Jednostavno sve moje je uokvireno križem. I ako hoću lagati, smješkat ću se. Ako hoću lagati, pjevat ću moderne pjesme. Ako hoću lagati, pričat ću što mi televizija napuni u glavu. Ako hoću lagati, imat ću dva lica pred ljudima, pred ženom, pred djecom, pred mužem, pred ne znam, pred školom, pred društvom, pred domovinom, sve ću imati dva lica. Jedno tajno, podlačko i jedno javno objeljenog groba. A Sveto pismo završava. Isus govori među posljednjim riječima u ovoj svetoj knjizi, kad opisuje tamo novi Jeruzalem, grad koji silazi od Boga, novo nebo i novu zemlju kad Bog stvara, gdje nema više sotone, ni grijeha, ni grešnika. Kaže, vani, izvan toga grada, izvan kraljevstva Božjega, ostaju psi i vračari i bludnici i ubojice i idolopoklonici i svi koji govore i ljube laž. Psi. Za neke ljude veli da su psi. Što ljubiš, to postaješ. Što ljubiš, to postaješ. Kad ti je draži pas od čovjeka, postaješ pas. Kad ti je draži pas od djeteta, postaješ pas i prestaješ biti dijete Božje. Psi, vračari, oni koji traže moći, a neće sve moć Božje ljubavi. Nije vračar samo onaj koji je ponovio stara znanja, nego i onaj koji je naučio nova znanja, stekao svoja vlastita znanja, varanja, mazanja oči u sebi i drugima. To je vračar. Taj ostaje van kraljevstva ljubavi. Psi i vračari, bludnici, to su oni što hoće zamjenu ljubavi, a ne pravu ljubav. To su oni što im je dosta tijelo, a duh i dušu zanemaruju. Ne zanima ih kod takozvanog partnera. Što on ljubi, što on želi i tko je on, nego otmi mu samo tijelo. A tijelo nije ništa drugo nego mrtvac. Kad iziđe duša iz njega, u grob ga polažemo. I nema tijela koje nije mrtvac. Sve što je u tijelu lijepo i poželjno i toplo i drago, i sva nježnost u njemu dolazi od duše za koju bludnik ne mari. Dolazi od duha Božje ljubavi i Božje mudrosti, koji zna
tako zagrliti, tako poljubiti, tako se dati u nježni zagrljaj, tako se znati privinuti i sjediniti. To od duha Božjeg, od Božje mudrosti dolazi. Ne, bludnik neće Božju mudrost. On neće dostojanstvo osobe s kojom je u parenju, jer on hoće životinsko parenje. On hoće samo mrtvaca. On je kolekcionar lešina. Ima na spisku 50 žena, 100 žena, 2000 žena. Ili žena obrnuto. Znam jednu kolegicu koja je u jednom danu u Dubrovniku probala kako je to sa 7 njih biti. Nacija joj se klanja kao velikoj glumici. Trči gledati njezine sapunice. Neće Gospi. Dosadno Gospi zrnca prebirati. Ona ima nešto magično u sebi. Eto što ima. Eto što ima. Skupila je u jednom danu 7 mrtvaca i zadovoljna. Grobarka, a ne majka. I sama je groblje. Ne osuđujem je, jer se sama osudila. Kad se tome predaje? Kad bi mogla zaplakati, zašto ja moram tako živjeti? Onda bi mi suza za njom potekla, jer bi se isplatilo plakati da je podigneš iz tog ropstva. Ali dok god u blatu uživa, kako ćeš joj prići? Tko će svinji srce dati, koja se voli valjati u blatu? Evo, to je istina našeg života. To je naš križ. I zato se ne možeš smijati u ovakvom svijetu. I zato prokonzul Lentur kaže za gospodina kad Cezaru Tiberiju piše: nikad ga nitko nije vidio da se smije, a mnogi su ga vidjeli gdje plače. I to je evanđelist zapisao, kako plače nad Jeruzalemom, nad najsvetijim što na zemlji postoji. Plače nad svetim Božjim gradom. Jeruzalem znači grad mira. Neće taj grad kojemu je Bog dao mir krvlju svojom i svojom mukom tisućljetnom, neće mir, hoće prokletstvo. Neće Boga, nego viče: raspni ga, raspni, pusti nam ubojicu, jer smo u srcu mi ubojice. Ubojice Boga i samo ubojice, zato nam dolaze crni dani i mi se tome radujemo. Pa slušam prije 10 godina kako sam obraćenik i zadnji ušao u crkvu. Pa imam kompleks, svi su bolji, svi bolje mole, znaju molitava koliko hoćeš, ja tek 3 naučio. Ne znam kako izgleda firma. Dijete mi ima firmu, Bože dragi, kako se to radi? Pitam okolo, šta treba napraviti za firmu, ono osim u crkvi? Jer postoje običaji koji zamjenjuju Boga. Moraš djetetu kupiti motor da pogine na njemu što prije. Moraš mu dati novac da se napije nakon firme odmah i završi na hitnoj pomoći. Moraš ga pustiti da tulumari negdje, da se nagleda porno filmova i nadrpa na nepristojan način, jer je firmanik, mora odmah pogaziti svetu potvrdu. Samo ne znam da to tako ide. Ja sam mislio to treba. Nemam kruha za 6 djece. Imam goste. Sve što sam imao dao sam da ih pogostim koliko mogu. Susjed vrti janjca. Kolona auta pred kućom stoji. Trubi ko u svatovima kada dođe. I prođe firma, nije prošlo 10-15 dana. Ja nešto
u dvorištu radim i čujem kako taj firmanik iz te savršene kršćanske po folkloru običajne kuće razgovara sa svojim prijateljem, a mene ne zna da sam tu. Ne vidi me. I govori, jedva čekam kad će doći kraljevstvo Sotonino, kraljevstvo krvi i mraka. Ja se smrznem što firmanik govori. Je li moguće? I ne da mi mira 2-3 godine to. I dođe susjed da posudi nešto od mene. Pa reko, sjedi malo da popričamo. Sjedne on i sad ja navedem priču. Marko, znaš šta, gadno je ovo vrijeme. Taj nam sotonizam toliko guta djecu i proždire i kvari. Vrlo je teško djecu da nas odgojiti i pomoći da budu ono što trebaju biti. A ne, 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 nemoj ti tako, govori on koji je bio ministrant. I to ne bilo gdje, nego u elitnoj crkvi, neću reći kojoj. Nemoj ti tako. Ja se družiš s njima, to su krasni dečki. Oni su se samo razočarali u Krista, pa sad vjeruju u Sotonu. Veli otac. Jesam li ja lud što sam kršćanin i što sam zadnji ušao? Koji križ? Koji križ? Prije pada komunizma jedini sam iz ulice išao nositi košaricu na blagoslovna Pleško polje kod aerodroma gdje živim. U bijelom odijelu jedan luđak za svijet u 6 ujutro nosi košaricu. Nikad neću zaboraviti to jutro kad sam bio sam u crkvi. Nikad. Nikad mi Bog ljepše jutro nije napravio kao to. Sunce, rosa, ja, bijelo odijelo i košarica. I vraćam se u svoj strašni grad. A onda na jedan put puna crkva jer je to moda. Pa ti na zadnje mjesto, može. Ja znam da sam na zadnjem mjestu, zato me to ne može raniti. Križ. Ali neću ja Krista izdati, jer me je spasio. Ali neću ja Boga uvrijediti, jer je Bog moja ljubav. Jer sam se u sve druge ljubavi razočarao. Teško je dočekati Božji poljubac, jer on nije površan, nego korijeniti potpun. On ga daje kad je sve gotovo da ga ja mogu primiti, da ne prospem to blago što mi daje. Ali kad dobiješ cijelov Božji, to se ne da zaboraviti. To ljudi zovu čudo. Tako križ ima drugu svoju stranu. I tako zagonetne riječi Svetog pisma na jedan put postaju najdivnije riječi koje razumijem, razumijem. Jaram je moj sladak i breme je moje lako, kaže Gospodin. Pa i moj. Teška žena, ali da se s njome, još je mogu ljubiti. Strašna djeca, ali da se s njima. Još ih mogu ljubiti. Ja sam govorio, Bog je htio da ja budem glavar ove obitelji. Ja to hoću biti. Ja jesam muž i želim biti. Ima li žene koja to prihvaća? Ja hoću biti otac. I ja to jesam. Ima li djece koja žele da im budem otac? Jer ako žena neće, kako ću joj biti muž? Ako djeca neće, kako ću im biti otac? Ako bezbožnik neće, kako ću mu biti Bog, kaže Gospodin.
onda ga pustiš, neka ide do svinja. Što god ti radiš, sebi ćeš napraviti. To je bio preobražaj moj za suprugu. Sitne pakosti koje se obično kao cvijeće uzgajaju u bračnim odnosima, to imamo svi, nije to samo kod mene. I nemojte mi lagati da kod vas nije, jer to je kod svih ljudi tako, to je križ koji smo dobili da se naučimo ljubiti na njemu. Ali mudrost Božja nadahne srce da to mogu podnijeti. Što god ti sve prijetnje koje kaže, što god ti hoćeš napravi, ma što god hoćeš, mrtvu kokoš nosi po glavi, to je tvoja sramota, nije moja. Što god hoćeš, hoćeš bez gaća hodati po gradu, hodaj, sebe sramotiš, ne mene, ja ih imam. Što god napraviš, sebi si napravila. Ti ne možeš ni srušiti moje dostojanstvo ako ga imam, ni povećati ako ga nemam. Tako i s djecom. Stalno ih pitam, jer se oni moraju svaditi. Jer mrze brata svoga. Što bi vi htjeli radije biti, Kain ili Abel? Joj, tata, ti uvijek s tom Biblijom. A s čime ti? S mržnjom na brata? Križ. I nikako se naučiti kako doma doći s posla. Kako sam se grdno varao kad sam umoran od svijeta išao doma da se malo odmorim. Ma svijet je Jadransko more spram obitelji. Doći doma znači umirati. Čovjeku će biti neprijatelji njegovi ukućani, kaže Gospodin. Živa istina. Ne klevećem ih, nego je to istina. Nisam došao donijeti mir, nego razdor, razdjeljenje. Od sada će biti dvojica protiv trojice, trojica protiv dvojice, snaha protiv svekrve i svekrva protiv snahe i tako redom. Živa istina. Kakav kršćanski mir? Mir vama, osmijeh, osmijeh iza toga zavratove. Koji mir? Koga to lažemo? Nema mira gdje ratuje nebo i pakao za ljudske duše i mota se oko ljudskih sloboda. Nema. Što ja znam što moja žena hoće? Što ja znam što moja djeca hoće? Ja samo znam što ja hoću, čak nisam siguran jel to ja baš hoću što govorim da hoću. Toliko je zagonetna ljudska sloboda, jer danas bih htio ovako, sutra kontra. Ništa ja ne znam, ali tu mi je biti. Tu mi je naučiti se ljubiti kao Bog. Tu mi je steći ulaznicu u raj, u utjehu Božju. Jer sve ljudsko propada. Sve. Babilona nema. Egipta nema. Rima nema. Grčke nema. Nema Aristotela. Nema njegove poetike. Kakva poetika? Glupost. Sve što škole naučavaju, teška glupost koja opterećuje život. Služi samo taštini. I na tisuće učenih nema svoju izvornu Božju misao, nego citira Hegela, Kanta, Aristotela, Dostojevskog ili nekog novatora koji se sad pojavio. Sve znaju što su brbljavci rekli. Pokrivaju se tuđim riječima. Guraju se u stranke da ih one pokriju, jer svoga lica nemaju. Idu u masu jer osobe nisu. A ti trebaš biti čovjek. Ne čopor, ne stranka,
ne nacija, ne stil, ne filozofija, ne estetika. Ne treba Bogu to. Bogu trebaš ti, živo biće, čovjek, hram Boži, sa zrnom Božje mudrosti u glavi i sjajem Božjeg srca u svom srcu. Bog hoće osmijeh na tebi. Je li ti Aristotel daje osmijeh? Dostojevski, Hegel, Kant? Je li ti politički vođa daje osmijeh? Je li ti nacija daje osmijeh? Je li ti stil života daje osmijeh? Gumena lica i otrovni jezici, to ti daju tvoji idoli. Samo križ ti može dati osmijeh. Pa kad se mučenik osmijehne, nebo te iz njegovih očiju gleda. Nebo. Nebo. I kad mučenik jednu jedinu riječ kaže, sve tvoje rane zacijele. Taj lijek je mučenik u svom križu našao. Postao je iskren i istinit čovjek. Mimo križa nema života. Sve što zaobilazi križ, laž je i zloća. Sveta misa. Nek nas Bog spasi od ove pošasti zaobilaženja križa. Neka najprije nama oprosti sve ono gdje smo križ zaobišli. A u ovu svetu misu posebno želim uključiti našeg svećenika Božu i sve naše župnike i svećenike, posebice sve one koji su postali glasoviti karizmatici, pa nude nebo mimo križa. Nek im Bog oprosti.